16 puta. Pa sam bila nemam, kriva si za to. Kriva si za sve, za sreću kasno je. Ti što sad ljubiš samo ti, kriva si za sve. Pa kaži ćemo dušmane što te ubiše. Samo pjevamo tebi, čujemo Oskar, vjetar nosi naše duše glas. Cijelim svijetom putuje pjesma, gradit ćemo mostove, spojit naše obale, i dok teče Neretva, tvoja kraljica, gazit ćemo dušmane.
nama starimo. Noćas samo pjevamo tebi, vjetar nosi naše duše glas. Cijelim svijetom putuje pjesma, uvijek bit će s nama starimo. Teče Neretva, tvoja granica, kad pićemo ušmane strode, uviše. Noćas samo pjevamo tebi, ajmo Ostar! Vjetar nosi naše duše glas. Cijelim svijetom putuje pjesma, uvijek bit će s nama starimo. Noćas samo pjevamo tebi, vjetar nosi naše duše glas. Cijelim svijetom putuje pjesma, uvijek bit će s nama starimo. Uvijek bit će s nama starimo. Ovo je kao prvo normalno dešavanje, otvaranje mosta, otvaranje svega od života u Mostaru. A ovo je inače 10 godina našega rada, što ćemo održati 10. augusta. 10. august je naš promocija, znači ide veliki parti 10. augusta u Tapani. Pravimo veliki parti, znači niko ništa ne plaća, pravo ide parti, znaš. Ovo večerašnjoj atmosferi? Odlično, mislim. Ispod starog mosta, šta ja znam da kažem, to je to. Večera sam ostao bez teksta, ovo je u stvari, most je u stvari vratio život u ovaj grad. Nadam se da će ga još bolje vratiti, da ćemo mnogo bolje živjeti dalje, da ćemo napraviti. Što se tiče Mo Selection Benda, konačno se opet sastali momci, napravit ćemo koncert, napravit ćemo jednu u stvari pešu, ne to koncert klasični, nego rokerijada, ja to tako zovem, gdje će se imat šta pojest, popiti i nekih 10 godina slavimo to je nekih 10 godina od kako smo nastali. A za ovo nemam stvarno riječi, nema tekst. Prvo da pohvalim našeg kolegu, prijatelja našeg, Saša Oručevića, koji je uz pomoć skakača, kluba skakača organizovao ovako ovu situaciju, dobro izrežirao. Mislim, ovo nije kraj, ovo je tek početak do skokova, znači tu će se još svašta događati ovo jutro, jer već ujutro idemo. Ovo je super događaj što se mosta tiče i otvaranja mosta i svega ovoga. A pravimo to 10. kao naš rođendan benda.
konačno smo se sastali. Pjevač nam je još jedan koji je pjevao sa mnom, došao iz Amerike. Želim samo da kažem da nam je bila čast da pjevamo ispod našeg starog koji je tu, a sve ostalo, ja mislim da nema riječi. A hvala televiziji Mostar i tebi i svoj ekipi koja je sve ovo pokušala da napravi, da bude to kao nešto veliko i da to svijet vidi, jer ipak nismo mi domorodci. Hvala ti. Stari Most je dobio jednu novu energiju koja je uvijek u stvari posjedovao. Mostar je oduvijek bio grad multietnički, slobodan za sve ljude, za sve nacije, za sve građane. Dakle, večeras je samo pokazano da duša ovih ljudi koji su svirali i pjevali u Mostaru, da su dali svoj impuls tom novom starom mostu. Dakle, nema šanse da iko sruši ovaj most koji je napravio u Mostaru. Ovaj most u Mostaru je primjer cijelom svijetu kako može istok i zapad zajedno živjeti. Dakle, mi smo tu, Mostarci, Mostarke, normalno i na prvom mjestu klub sjekača Mostari, da pokažemo da je multietnički život moguć i da treba živjeti multi. Večera sam oduševljen svojim nastupom i Starim Mostom. Prije sam bio neraspoložen, a sada sam raspoložen previše. A može i tranzicije, što smeta? Pa ovo mi djeluje na predolimpijske igre u Atini. Jer vatra je simbol života. Ova bakljada, ovo je fenomenalno, ovo će postati tradicija mostarskih skokova. Znači život, most nastavlja, novi most nastavlja da živi dalje, narednih 1000 i više godina. Sutra je skokovi sa Starog Mosta, prijavilo se u skokovima na noge preko 100 skakača, sa strane preko 40 skokovima laste, zatim u figurativnim skokovima skakači Red Bulla će skakat. To će biti jedna velika sportsko-turistička manifestacija koju do sada Mostar nije zapamtio. Mostarci, Bosanci, Hercegovci, svi ljudi dobre volje koji volite Mostar, koji ste volili Stari Most, koji ćete ovaj most zavoliti, dođite sutra, gledajte nam ovu manifestaciju, ako ne, onda budite kraj televizijskog ekrana. Meni kao Mostarcu, skakaču, koje se ove godine vršava 50 godina od moga prvoga skoka, da reći, mi smo Mostarci presretni, jer sam uz ovaj most proveo djetinjstvo, dao mu mladost, ali nikad ovaj most nije srušen bio u mojoj duši, on je uvijek bio, onako kako treba da stoji, da reći. Ne da je ovo simbol Mostara, simbol Bosne i Hercegovine, dragulj Evrope i biser čitavog svijeta. I zato ga trebamo čuvati kao zjencu u oku.